Iza stadiona Dinama, negdašnjeg Haškova igrališta i željezničke pruge, odnosno ulice hrvatskog kneza Branimira, smjestilo se naselje Željeznička kolonija. Nastalo je između 1925. i 1927. godine. Nekada su se tamo prostirale livade, polja i oranice. Poslije Prvog svjetskog rata mnogi su željezničari živjeli u vagonima smještenim uz Miramarsku cestu. Budući da je željeznica u to vrijeme bila moćno poduzeće, po gospodarskoj i financijskoj snazi jače od današnjih telekoma, uprava je odlučila život tih svojih zaposlenika učiniti boljim. Odlučili su kupiti zemlju izvan grada i ondje im osigurati smještaj. Na istočnom je dijelu izgrađeno 145 stanova, dok su se na zapadnom dijelu gradile privatne obiteljske kuće. Istodobno su građeni i javni objekti. Tako je 1927. bio otvoren Dominikanski samostan, a nešto poslije i škola. Naselje ima i 2 trga. Jedan veći ime je dobio po zagrebačkom biskupu Aleksandru Kažotiću, koji je prema legendi tijekom izgradnje katedrale u jedno vruće i sušno ljeto 13. stoljeća svojim molitvama isprosio nepresušno vrelo koje i danas teče ispod biskupskoga grada. Drugi, nešto manji trg ovog naselja, dobio je ime po pravniku i prvom predsjedniku Hrvatskog nogometnog saveza Milovanu Zoričiću, čovjeku koji je na hrvatski jezik preveo nogometna pravila koristeći se engleskim originalom. Željezničko naselje se ubrzano razvijalo. Ubrzo su stigli i obrtnici potrebni za ugodniji svakodnevni život. Otvorene su trafika, pekarnica, brijačnica i krojačnica. Društveni se život događao u Dominikanskom samostanu, gdje su se održavale predstave i predavanja, ali i u lokalnim gostionicama Srček u Kontakovoj i Piršić kod Branimirove ulice. U naselju je u svibnju 1938. godine otvoreno i katoličko kino Stela. Željeznička je kolonija imala još jednu posebnost, gradsku željeznicu, svojevrsni metro, Stadtbahn ili kako su ga po domaći zvali, Zec. Bila je željeznička veza koja je povezivala naselje s gradskim središtem. Budući da ni tramvaj nije bio daleko, to se smatralo jednim od glavnih razloga za njegov nagli i ubrzani razvoj. Sreća je njegove stanovnike napustila u vrijeme Drugog svjetskog rata, kad je naselje pretrpjelo velike štete u savezničkim bombardiranjima Zagreba.